Ljetni mjeseci vrijeme su kada se na području Osječko-baranjske županije bilježe najniže stope nezaposlenosti te najviši pokazatelji zaposlenosti. Posebno ove brojke ohrabruju ovoga ljeta jer pokazatelj su oporavka od korona krize. Iako je smanjenje nezaposlenosti bila neznatno u odnosu na lipanj, u odnosu na srpanj prošle godine nezaposlenost je na području županije opala za čak 15,2%. Nezaposlenih osoba bilo je 14.922, odnosno 14,1%, što je za čak 2.667 osoba manje nego u srpnju 2020. No, nažalost, naš dio zemlje i dalje zaostaje za ostatkom, jer procijenjena stopa nezaposlenosti u Republici Hrvatskoj trenutačno iznosi 7,3%. Što se pak tiče detaljnijih pokazatelja nezaposlenosti, žene i dalje čine iznad prosječan postotak nezaposlenih, odnosno 59,6%, naspram 40,4% muškaraca. Po starosti najveći udio u registriranoj nezaposlenosti imaju osobe starije od 50 godina, koje čine trećinu nezaposlenih, dok je udio mladih osoba u dobi od 15 do 24 godine 16%. Unatoč padu nezaposlenosti, u srpnju je zabilježeno i smanjenje potrebe za radnicima. Poslodavci su prijavili 1484 slobodna radna mjesta, što je za 64 manje nego u lipnju i 407 radnih mjesta manje nego u srpnju 2020. godine. Prema ispostavama, najveći rast nezaposlenosti zabilježen je u Đakovu i Našicama, dok je smanjenje zabilježeno u Belom Manastiru, Donjem Miholjcu, Osijeku i Valpovu. Najviše novoprijavljenih nezaposlenih osoba došlo je izravno iz radnog odnosa, 67,7%, a potom iz redovnog školovanja.